Živahan apartman pun svjetla i boja. Tematski uređen apartman koji obiluje detaljima. Ili pak ljupki francuski šik. U vrijeme kad se svatko tko ima viška kvadrata upušta u posao njihova iznajmljivanja, teško je biti drugačiji na tržištu. A upravo je ta različitost ono što će apartman učiniti prepoznatljivim. Ovo su 3 takva dojmljiva interijera. Prva ideja je bila da se gost osjeća ugodno i ko kod kuće. Da mu bude lijepo, da mu bude komfortno, da ne osjeća se da je prostor pretenciozan, nego da ima sve što mu treba za boravak u Zagrebu. Zato je prostor neutralne podloge vlasnica oplemenila žarkim žutim detaljima, koji idealno nadopunjuju plavu boju. Međutim, interijer može biti zanimljiv iako jednostavan bijelo-sivi. I tu opet pridonose detalji, u ovom slučaju glazbene tematike. Htjeli smo podijeliti nešto što mi volimo sa ljudima koji to vole, tako da sve ovo što je ovdje je na usluzi gostima. Mogu slušati muziku, mogu zasvirati gitaru, mogu zapjevati, mogu pročitati nešto što ih zanima. I razmišljali smo i na najmlađe, pa smo napravili neke stvari za djecu. Djeca mogu crtati, bojati, slagati kocke, sve se prožima kroz glazbenu temu omiljenog benda. A za romantične duše koje vole klasiku imamo i primjer francuskog šik apartmana. U doba kad je kretanje i putovanje ograničeno, lijepo je osjetiti duh neke druge zemlje. Visoki stropovi daju poseban osjećaj profinjenosti interijeru. Na zanimljiv je način otvoren prostor pretvoren u spavaću sobu i kuhinju. Velika vrata s crnim okvirom oko staklenih površina istovremeno odvajaju, ali i spajaju ove dvije funkcionalne cjeline, dajući im ujedno dovoljnu količinu svjetla. Kad se uređuju ovakvi drugačiji interijeri, većina se namještaja izrađuje po mjeri. U ovom je apartmanu zanimljivo da je spavaći prostor odvojen od dnevnog, podignutim podom. Osim vizualne granice između 2 prostora različitih funkcija, tako se u malom apartmanu dobio i dodatan spremišni prostor. To je poseban dio bio zanimljiv sa majstorima. Kad smo rekli da ćemo podići prostor, znači kad smo prvo stavili deku i poravnali pod, onda smo rekli sad ni to nije dovoljno, moramo ga malo podići. Kao pa zašto ga podići? Pa eto tako da napravimo odvojak od dnevnog dijela. Madrac može ići izravno na pod, a sada je u apartmanu krevet, prema željama gostiju. A evo još jednog praktičnog apartmanskog rješenja. Našli smo stol na rasklapanje koji u biti kad se spusti daje više prostora čovjeku da se skine, da se raskomoti, a kad si nešto skuha da može dignuti i pojesti u miru. Tako da evo, ovo je smanjuje prostor praktično. Stolice smo kupili normalne, barske, međutim nalijepili smo naljepnicu tako da izgleda kao gramofonska ploča. Nama su sva 3 interijera ostala u pamćenju, svaki iz drugačijeg razloga. Zato ne bojte se eksperimentirati i sitnim detaljima interijera apartmana učiniti pamtljivima. Jer kad ih netko po lijepom upamti, onda će se rado u njih i vratiti.